Poštovani gledatelji, dobar vam dan. 18. sati vi pratite središnje vijesti za jedan televizije. Evo što danas za vas izdvajamo. Počela obnova Doma sportova. Ivica Lovrić smatra kako su predložene izmjene i dopune GUP-a kozmetičke i nerazvojne. U vijesti nam dolazi Mari Špero iz građanske inicijative Maksimir za Zagreb. KBC Zagreb poručuje nakon pisanja medija da su zbog hakerskog napada nestali podaci pacijenata, pa onkološki bolesnici moraju čekati na zračenje. Da će rad uskoro biti normaliziran, te će djelatnici Zavoda za planiranje i provođenje radioterapije raditi u 3 smjene i vikendom. Pojašnjavajući situaciju iz KBC-a su naveli kako na sam dan kibernetičkog napada 27. lipnja niti jedan od 5 linearnih akceleratora nije radio, već idući dan 28. lipnja, nakon sigurnosnih provjera, s radom su započela 2 uređaja, dok su preostala 3 bila van funkcije zbog neophodne sigurnosne provjere do 10. srpnja oko 13 sati. Gradonačelnik Tomašević obišao je dugo očekivane radove obnove Doma sportova. Izvođenje radova odvijat će se u 3 faze, a samo prva će stajati 30 milijuna eura, te će potrajati do godinu i pol dana. U obilasku je bila i naša kamera. Dugo očekivana obnova gradskog hrama sporta Doma sportova napokon je došla na red. Gradonačelnik Tomašević otvorio je radove na spomenutom objektu koji zbog dugogodišnjeg neulaganja i velikih oštećenja u potresu zahtjeva cjelovitu rekonstrukciju. O obnovi Doma sportova se govori barem 20 godina. Radi se o građevini koja je jedna od najbitnijih sportskih objekata u Hrvatskoj, zapravo najmultifunkcionalnija sportska građevina u cijeloj državi. U 8 dvorana ove jedinstvene višenamjenske sportske dvorane svakodnevno je treniralo 14 zagrebačkih saveza s 20 klubova u 19 sportova. Preko vikenda se u prosjeku odigra 15 utakmica, a tijekom godine kroz objekt prođe preko 500 tisuća ljudi. Evo i koliko će njezino novo ruho i koštati. Radi se o investiciji od 30 milijuna eura, koja će za sada, kako stvari stoje, biti u potpunosti financirana iz gradskog proračuna. Zašto iz gradskog proračuna? Zato što iako se o ovom objektu govorilo posebice iz perspektive krova da ga se treba obnoviti još, kažem, prema lokacijskoj iz 2011. godine, to se nije dogodilo, a kada se dogodio potres, onda ga je do kraja dokrajčio. Iako mnogi misle da se to možda moglo financirati iz Fonda solidarnosti zato što je oštećeno u potresu, nažalost to nije bilo moguće zato što Fond solidarnosti ne financira obnove po pravilima obnove sportskih objekata. U prvoj fazi obnove obuhvaćena je sanacija dvorana 1, 3 i 4, te uklanjanje postojeće krovne konstrukcije, ojačanje potrebnih greda i stupova, izvedba nove čelične krovne konstrukcije i novi pokrov. A sve to, kako je već rečeno, trebalo bi koštati oko 30 milijuna eura u roku izvođenja od 18 mjeseci. Za drugu fazu radova, koja se odnosi na rekonstrukciju dvorane 2, procijenjena vrijednost radova je 6 milijuna eura, uz rok izvođenja od 6 mjeseci. U trećoj fazi predviđa se kompletna energetska obnova zgrade kao i cjelovito uređenje interijera. Vjerojatno najveća obnova koju radimo kad govorimo čisto o kvadratima, kad govorimo o financijskom iznosu, kad govorimo o vremenu koliko će trajati, ovo je definitivno najveći zahvat kad govorimo o obnovi bilo koje zgrade u vlasništvu grada Zagreba. Dodajmo ovomu da će novo obnovljene dvorane 1 i 2 u buduće nositi imena dvojice velikana zagrebačkog i hrvatskog sporta, Mirka Novosela i Dragutina Šurbeka. Tomašević je, podsjetimo, nedavno predstavio i najavio izmjene i dopune GUP-a grada Zagreba, koje bi trebale biti izglasane do kraja godine. One predviđaju gradnju nekoliko novih mostova preko Save, zaštitu zelenila, gradnju novih vrtića, škola i sl. No velika se bura digla zbog svega toga i kod struke i skupštinske oporbe. Oglasio se i zastupnik Ivica Lovrić, koji tvrdi da gradska vlast, koja se za kampanje predstavljala kao prava promjena nakon Bandića, donosi tek kozmetičke izmjene i dopune GUP-a, i to tek nakon 3 duge godine koliko su na vlasti. Evo detalja.
Prvo se Lovrić dotaknuo termina javne rasprave o GUP-u, odnosno podsjetio što je Tomašević kao skupštinski oporbenja govorio za sličan termin kojega je tada odredila Bandićeva administracija. Aktualni gradonačelnik je nekad kao oporbeni aktivist jako protestirao i žalio se da je predstavljanje izmjena i dopuna GUP-a usred ljeta nedopuštena praksa koja otežava demokratsku raspravu i građansku participaciju, a sada on radi upravo to. Onda se dotaknuo i samih izmjena i dopuna GUP-a koje je nazvao kozmetičkima. Za nekoga tko se predstavljao pravom promjenom, skandalozno je da se na izmjene i dopune GUP-a čekalo više od 3 godine. I da se radi o minimalnim, prije svega reći ću, kozmetičkim promjenama zatečenog stanja koje su oni dok su bili u oporbi toliko napadali i kudili. Dotaknuo se onda i Jarunskog mosta, za kojega Tomašević prošle godine nije želio ni čuti, a sada ga najavljuje kao svoj projekt, kaže Lovrić. Jarunski most, koji je odavno ucrtan u GUP-u grada Zagreba, za koji se otišlo visoko u pripremama za njegovu izgradnju, prije dolaska Možemovaca na vlast, a onda su oni recimo prošle godine kad sam ja tu temu stavio na dnevni red Gradske skupštine, tvrdili da je taj most nepotreban i da ga neće graditi. E sad odjednom ga kao neki as iz rukava vade i vide da je potreban, pa od toga pokušavaju napraviti neku svoju priču kao da izmišljaju neku veliku novinu. I sva tri mosta koja je ova aktualna gradska vlast otkrila u prijedlogu GUP-a, odavno su ucrtani u GUP grada Zagreba. Kako bilo, Lovrić ne vjeruje da će išta od obećanoga, odnosno ucrtanoga u GUP, ova gradska vlast ostvariti, ni u ovom, ni u drugom mandatu, ako ga dobiju. Ljudi kojima je trebalo 3 godine za ove izmjene, koje to u stvari i nisu, kojima trebaju mjeseci za asfaltirati 50 metara ulice, koji nisu u stanju oprati ulice, pokositi travu i pokupiti smeće, sad obećavaju izgradnju mostova i pristupnih ulica u sljedećem mandatu. To je kao da osoba koja u 4 godine je pročitala recimo jednu knjigu, obeća da će u sljedeće 4 godine napisati 10 knjiga. I usuđujem se reći da je ovaj prijedlog GUP-a grada Zagreba samo jedan marketinški možemovski trik u predizborno vrijeme, da kažu evo nismo 3 godine ništa radili, ali sad mi stvaramo neke preduvjete kako ćemo raditi u eventualnom drugom mandatu kojeg ćemo dobiti od građana grada Zagreba. Ovakav GUP nazvao je antirazvojnim te antiprometnim jer se preferira bicikl naspram ostalih prometala. Maris Špero borila se protiv spalionice medicinskog otpada KBC Rebro, a onda i protiv smrada iz kompostane Zrinjevca na Čretu, gdje je gradska vlast eto bila odlučila iskrcavati gradski biootpad nakon drugog jakuševečkog odrona. O ovim temama, ali još nekim, razgovarat ćemo s gospođom Šperom koja je došla u naš studio. Gospođo Špero, dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Slažete li se evo s zastupnikom Lovrićem da su izmjene GUP-a tek kozmetičke? Pa ne bi se složila s njim se ne slažu ni naši urbanisti koji su okupljeni oko udruge, arhitekti isto tako. Mi svi zapravo pozdravljamo promjene koje su napravljene, koje idu u smjeru svih europskih metropola i onoga što nas čeka u budućnosti. Koje su to najvažnije promjene, možete li? Pa, rekla bih prvenstveno da je iz naše perspektive značajna promjena i značajan zaokret je vidljiv u načinu gospodarenja otpadom, a to je ukidanje termičke obrade uopće sa lokacije koja je do sada bila predviđena i njene zamjenske lokacije. A sekundarno svakako ne bih htjela propustiti naglasiti da je ta zelena infrastruktura prioritetno bitna. I zelene infrastrukture su nešto što europski gradovi rade već dugo, a mi smo tek u povojima. Ovo je ogroman zaokret, ogroman korak u smjeru stvaranja podloge na koje se mogu donositi kvalitetna rješenja za ovaj grad i njegove građane. Vjerujete li da će ove izmjene na papiru se pokazati u praksi? Da ova gradska vlast ima snage i znanja za to? Gradska vlast ima znanje, struka je prisutna prvenstveno kroz donositelja, a to je predstavljača, a to je Zavod za prostorno uređenje i mi pozdravljamo i plješćemo timu koji je složio ovakav prijedlog. Smatramo da je to zaista jedan prijedlog koji ne ovisi o trenutnoj politici u gradu. To je nešto što je podloga za sve nas, za našu budućnost i za ono što nas čeka u nekakvom suživotu u gradu koji je do sada pucao po šavljima. Što to znači za evo stanovnike, pogotovo kvartova oko spalionice, oko Čreta?
Možete li nam evo reći, javnost vas je zapravo upoznala upravo kroz borbu za, to jest protiv spalionice, protiv kompostane. Kakva je sad uopće situacija tamo? Pa, spalionica na Rebru je zapravo jedan splet nesretnih okolnosti projekta koji se zapravo bazira na jednostranom tumačenju GUP-a. GUP ni do sada nije dozvoljavao termičku obradu, pogotovo ne unutar zone D, ne unutar zone D3, što je zdravstvo. Termička obrada je i po sada važećem GUP-u bila predviđena samo na jednoj lokaciji, odnosno na zamjenskoj lokaciji. Prijedlogom novog GUP-a, gdje mi zapravo vidimo da je potpuno izuzeta termička obrada iz definiranja načina obrade i lokacija za obradu otpada, mi vidimo kojim smjerom strategija grada ide i najviše nas zapravo zanima kakva će to podloga biti za donošenje plana gospodarenja otpadom. Na KBC u Zagreb je specifično što zapravo država gradi, država traži, država sama sebi izdaje dozvole. Jednom uredbom od prošle godine je država isključila grad iz svojih odluka vezano za spalionicu na Rebru. Međutim, mi se duboko nadamo da će struka, u ovom slučaju prvenstveno arhitekti i urbanisti, reagirati u smislu nepoštivanja GUP-a kod izgradnje spalionice na Rebru, odnosno izgradnje objekta za gospodarenje otpadom, što je spalionica. Spalionica je sama po sebi uredbom definirana kao objekt od državnog interesa i ona kao takva ne može biti unutar granica naseljenog mjesta. Ponavljam, GUP ni sada to nije dozvoljavao i sada su se hvatale krivine i mi smatramo da je Ministarstvo prostornog uređenja izašlo izvan svojih okvira i da je potvrda koju su izdali, koja je zapravo potvrda na usklađenost sa GUP-om, nezakonita. Naravno da ćemo mi tu pravdu potražiti na svim razinama na kojim možemo tražiti. Apeliramo na sve sudionike novoga GUP-a da jednako tako iskomuniciraju zašto termička obrada otpada nije poželjna u naseljenom mjestu. Naravno da novi GUP gleda interese građana i da tu se primarno treba promicati interesi zdravlja građana i zaštite okoliša. Nadamo se isto tako da će ove promjene u GUP-u biti odlična podloga za izgradnju jednog plana gospodarenja otpadom koji će se temeljiti na održivim praksama, dugoročno održivim praksama i na strategijama koje su usmjerene prema zero waste-u. Mi pozivamo gradsku upravu u donošenju rješenja za Zagreb da se orijentiraju prema zero waste-u konceptu koji smanjuje proizvodnju otpada i koji ukazuje i povećava ponovnu uporabu i recikliranje. Na Cretu visoke su temperature, svjedočimo svemu tome već danima. Kako žive ondašnje stanovnice? Rasadnik je, kompostana u rasadniku Markuševec na Cretu u Maksimiru je za sada stabilno. Mi se nadamo da će to tako i ostati, da je struktura mase i tih tijela koja se nalaze na platou kompostišta stabilna i čista i da će zapravo kompostiranje teći dalje nekako unutar svojih prirodnih uvjeta koje bi bile bez pospješivanja i bez samog gospodarenja otpadom koje je zabranjeno na lokaciji. Isto tako se nadamo da će i ministarstvo i druga nadležna tijela koja su trenutno uključena u rješavanje problema rasadnika Markuševec zgabaritirati kompostanu na ono na šta treba biti, a to je točno onako kako je predviđeno u projektnoj dokumentaciji. Isključivo zeleni otpad i to su količine koje su značajno manje od svega onoga što je do sad bilo dozvoljeno i što je do sad navoženo. Po vama, u kojim segmentima Zagreb najviše vapi za novim planom gospodarenja otpadom? Što je najnužnije promijeniti? Najnužnije je, kako sam i rekla, okrenuti se prema uspješnom implementiranju onih rješenja koje će riješiti i komunalno pitanje komunalnog otpada koje je golemo i istovremeno promicati zaštitu zdravlja ljudi i zaštitu okoliša i da to više neće biti jedno na uštrb drugoga i u skladu sa svim tim uključiti zajednicu u rješavanje problema. Jer ni jedno rješenje neće biti prihvaćeno onako kako bi trebalo biti ako zajednica nije uključena u sustav odlučivanja. Nedavno je gradonačelnik Tomašević uzeo zajam od Europske investicijske banke. Između ostalog je naveo da će se dio te svote utrošiti i u Resnik. Vjerujete li da neće iznevjeriti europske čelnike?
Mi se nadamo da je gradonačelnik Tomašević okupio tim stručnih ljudi oko sebe koji će znati sprovesti taj projekt od početka do kraja. Ono što je nužno u tom projektu što se tiče samoga Resnika opet je uključivanje lokalne zajednice u donošenju odluka. Svakako će biti izazovno odabrati koje su to strategije i koje će se to tehnologije primijeniti u Resniku, a da one budu dugoročno uspješne, dugoročno održive i da dugoročno teže prema smanjenju otpada i prema svemu onome što zapravo je postavljeno unutar hijerarhije gospodarenja otpadom. Gospođo Šperoh, pratit ćemo svakako ove teme i dalje. Hvala vam puno na dolasku i na razgovor. Hvala vama. U narednim minutama ostanite s nama i saznajte sve o rekonstrukciji vrtića u općini Križ, izgradnji nove osnovne škole i sportske dvorane u Samoboru, te novim sredstvima koje je Zagrebačka županija dobila za unaprijeđenje cestovnog prometa. Ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković dodijelio je županu Kožiću ugovor o sufinanciranju javne usluge u cestovnom prijevozu putnika na području Zagrebačke županije. Ukupna vrijednost ugovorene javne usluge za razdoblje od 24. do 31. godine je 49,5 milijuna eura, od čega 75% iznosa sufinancira ministarstvo, a preostalih 25% osigurava županija iz vlastitog proračuna. Uz Zagrebačku županiju ugovor o sufinanciranju dodijeljen je i županu Šibensko-kninske županije Marku Jeliću. Zahvalivši na ovoj mjeri i sredstvima koja su osigurana državnim proračunom, župan Kožić istaknuo je kako je Zagrebačka županija prva županija u Hrvatskoj koja je prije malo više od 2 godine krenula s ovom mjerom sufinanciranja cestovnog prijevoza na svom području, kako bi osigurala stanovnicima, posebno onima u ruralnim područjima, veći broj linija i polazaka, kao i bolju povezanost među županijskim autobusnim linijama i vlakom. Nakon dugih 50 godina grad Samobor dobit će novu školu za preko 400 učenika i sportsku dvoranu. Za potrebe osnovne škole Bogumila Antonija, koju je donedavno opretila treća smjena, rekonstruirat će se i dograditi postojeća zgrada broj 5 na području nekadašnje vojarne Taborec, te će biti izgrađena nova sportska dvorana. Kamen temeljac položila je samoborska gradonačelnica Petra Škrobot, a očekivani rok završetka radova je travanj 2026. Ovaj kapitalni i dugoočekivani projekt vrijedan je 12,3 milijuna eura, od čega je čak 9,8 milijuna ostvareno iz fondova Europske unije, dok je 2,5 milijuna eura osigurao grad Samobor iz vlastitog proračuna. Zgrada je izgrađena sredinom prošlog stoljeća, ukupne površine 3250 metara kvadratnih bit će rekonstruirana i dograđena. Po završetku svih radova škola će imati kapacitet za 20 razrednih odjela, odnosno ukupno 440 učenika. U prizemlju će se nalaziti blok s kuhinjom, blagavaonicom i višenamjenskim prostorom, dok će na katu biti administrativne prostorije, zbornice, kabineti te uredi za stručno osoblje. Uz školu će se izgraditi moderna školska sportska dvorana, površine preko 900 metara kvadratnim s pratećim sadržajima, koja će biti povezana sa zgradom škole. Time će Samobor dobiti novi, funkcionalan i siguran prostor za odgoj, učenje i sportske aktivnosti. Sa željom stvaranja boljih uvjeta, ali i ciljem sustavnog održavanja objekata u javnoj funkciji, pogotovo onih koje koriste najmlađi, općina Križ pokrenula je postupak i provela javnu nabavu za radove sanacije krovišta na dječjem vrtiću u Križu. Nakon provedene javne nabave potpisan je ugovor za izvođenje radova na sanaciji krovišta dječjeg vrtića Križić-Kružić objekta u školskoj 15 u ukupnoj vrijednosti 56 tisuća eura. Radovi su započeli i planiraju se izvesti za vrijeme ljetnih praznika, odnosno do početka nove pedagoške godine. Od Gornjeg grada preko Uspinjače do Donjeg grada i središnjeg Zagrebačkog trga, gdje se tijekom cijelog dana mogu vidjeti sudionici tradicionalne međunarodne smotre folklora. Pogledajmo, odnosno prošetajmo zajedno. Thank you.
još nam je ostala vremenska prognoza. U nastavku dana u Zagrebu će i dalje biti sunčano i vrlo vruće, uz većinom slab vjetar. Temperatura zraka oko 35 Celzijevih stupnjeva. Koji stupanj niža tijekom večeri i noći, s obzirom na temperaturu, bio prognoza i dalje nepovoljna. Pogledajmo kakva će nam biti subota. U Zagrebu je sutra pretežno sunčano i vrlo vruće. Poslije podne na širem području grada uz jači razvoj oblaka postoji mala vjerojatnost za lokalne pljuskove s grmljavinom. Vjetar slab u drugom dijelu dana i umjeren jugozapadni i zapadni. Najniža jutarnja temperatura zraka od 21 do 24, a najviša dnevna oko 36, u okolnom gorju oko 28 Celzijevih stupnjeva. U ostalim predjelima Hrvatske slično, pretežno sunčano i većinom vrlo vruće. U drugom dijelu dana uz umjereni jak razvoj oblaka mogući su pljuskovi s grmljavinom, ponajprije u Istri te na sjeveru gdje mogu biti izraženiji. Vjetar slab do umjeren jugozapadni na sjeveru i sjeveroistočni, a na Jadranu mjestimice južni i jugoistočni. Najniža jutarnja temperatura zraka od 17 do 23, na Jadranu između 23 i 27, najviša dnevna uglavnom između 33 i visokih 38 Celzijevih stupnjeva. Temperatura zraka će u većem dijelu zemlje još malo porasti u odnosu na prethodni dan i povećati onako vrlo veliku opasnost od toplinskog vala. Stoga će i dalje pojačana skrb o zdravlju biti nužna kod kroničnih bolesnika, starije populacije i male djece, ali i kod manje osjetljive populacije. Stoga se svima savjetuje izbjegavanje težih poslova i izlazak u najtoplijem dijelu dana, nošenje široke, svjetle i lagane odjeće od prirodnih materijala, lagana prehrana i uzimanje dovoljno tekućine. Trebalo bi primijeniti sve dostupne mjere za zaštitu od vrućine i rashlađivanje tijela i boravišnih prostora, te učestalije se odmarati. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Večernje možete pogledati u 22 sata i 40 minuta. Stoga i dalje ostanite uz program Z1 televizije. Mi vam želimo ugodan ostatak dana i jednako ugodan vikend. I čuvajte se vrućina. Doviđenja.